prisutne, hvala vam što ste došli i otvaram ovu konferenciju. Ja sam Eleonora Mančić, glavna tajnica stranke Javno i Dobro. Što reći o gradskim politikama? Ja bih to sve stavila u jednu rečenicu. U gradskoj politici ništa novo. Ivica Puljak, navodno zbog realizacije projekata, zadužuje grad na 150 milijuna eura, a u isto vrijeme 10 milijuna eura gradskih novaca oročava jer nema projekata. Obećavši vrtiće, škole, stanove za mlade i sve čega se dosjetio u kampanji, ostalo je mrtvo slovo na papiru. Prije više od dvije godine pokrenuli su izvedu izmjene GUP-a vezano za projekte i zaštitu Marjana. Od toga ni traga. Također, najavio je donošenje novog GUP-a, jer ova je na snazi od 2006. ni od tog GUP-a ni traga. Zato pozivam gospodina gradonačelnika da se napokon primi posla i da barem nešto od projekata ostavi idućoj gradskoj vlasti da grad Split može se pristojno razvijati. Osim što je loš u operativnom djelovanju i realizaciji obećanog, Ivica Puljak, nažalost, ne drži se ni osnovnih moralnih načela u koje se kleo prije izbora, a to je poštenje i transparentnost. A to jako dobro vidimo na slučaju Small Mall. Razočarao, čini mi se, i stanovnike Kotara Mana. Više o nepravilnostima o Small Mallu reći će vam predsjednica stranke Vladimira Masarell i član stranke gospodin Mario Rovan. Ja bih vas obavijestila da stranka Javno Dobro nastavlja ono što smo radili kao aktivisti. Mi smo gradske uprave prijavili iskopu i tražili nadzor od Ministarstva graditeljstva nad izdavanjem dozvola za građenje. To je sve bilo još u 6. mjesecu. Sad će vam gospodin Rovan, jer smo mi zajedno radili, reći nešto više o tome. Mario Rovan, znači ja sam tajnik građanske inicijative Split i odnedavni član. To nešto se tiče Small Mola, možda jedan detalj za koji još niste znali, to je da se vodi sudski postupak vezano za ovu lokaciju, radi se o osiguranju dokaza. Očevid je trebao biti izvršen, odnosno i je izvršen u srpnju. Na očevid je trebao biti gradonačelnik Puljak, on je direktno pozvan. Međutim, nije se pojavio on, niti je ikoga oblastio da dođe i do dana današnjega u tom upravnom postupku nema nikakvog očekivanja od grada. Inače, radi se o osiguranju dokaza, to je utvrditi stanje imovine s kojom raspolaže grad Split i što se s tom imovinom događa tijekom radova.